Ni velike vrućine danas nisu zaustavile velike i male da posjete ovaj 17-dnevni kreativni festival. Sad smo ovaj jedan od djeca igrali badminton. I kako je išlo? Super. A jako mi se sviđa da se mogu poznati nove prijatelje i isprobati nove stvari. I nove sportove, jer na sportskoj livadi animatori puno parom pripremaju razne igre i turnire za sve odraste. Moraš da bi koš. Imamo različite aktivnosti, različite sportove, da oni steknu samopouzdanje, da steknu zapravo motoričke vještine i koje će im trebati zapravo za cijeli život kasnije. Ima i natjecateljskog duha? Ima, pogotovo kad su nagrade u pitanju neke, tu je onda show. Osim motoričkih, razvijaće i svoje kreativne vještine. Imamo i predstave, imamo nove radionice, znanstvene radionice, kreću nam radionice Hrvatskog prirodoslovnog muzeja, imamo kurse, imamo Harry Pottera, radionice po uzoru na Harry Pottera i njegove čarovije. Lorena, šta ti to radi? Ljigala. To mali pot. I kako ti je, jesi ikad radila prije ljigavca i kako ti ide? Dobro. A kao prava uvertira u školske dane, djeca, ali i odrasli moći će čitati i upoznati se s brojnim poučnim naslovima. Kroz nekakav humorističan pristup sam opisala događaje koji se jako često događaju roditeljima djece koji su vrtićke dobi. A i dijete ako čita knjigicu i vidi da postoje djeca koja također proživljavaju isto, onda će se moći poistovjetiti s njima i shvatit će da je u biti to normalno, da nisu jedini i da nisu sami. Odrasli se za to vrijeme mogu mirno odmarati u posebnoj zoni za uživanje i držati klince na oku dok su u sigurnim rukama animatora. Zgodionica traje.